close till I get up. Time is barely on our side. Dana 21. rujna 1991. godine ubijen je istaknuti hrvatski domoljub, političar i dopredsjednik HSP-a Ante Paradžik, koji je bio jedan od osnivača te načelnik ratnog stožera Hrvatskih obrambenih snaga, HOS. Rođen 1943. u Ljubuškom, Paradžik je diplomirao na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Tijekom Hrvatskog proljeća bio je jedan od vođa studentskog pokreta, a nakon gušenja tog pokreta osuđen je na 3 godine zatvora. Više puta je ponovno uhićivan i zatvaran. Trajno mu je oduzeta putovnica, te je postao jedan od najprogonjenijih disidenata. Jedan je od obnovitelja Hrvatske stranke prava, HSP, koja je ponovno osnovana u veljači 1990. godine, kada je za predsjednika izabran Dobroslav Paraga, a za potpredsjednika Ante Paradžik. S obzirom na početak velikosrpske agresije, vodstvo HSP-a je u lipnju 1991. godine osnovalo Hrvatske obrambene snage, HOS, a Paradžik je postao načelnik ratnog stožera. Paradžikova borba za Hrvatsku tragično je prekinuta na povratku sa stranačkog skupa u Križevcima. Njegovo je vozilo, nakon nekoliko zaustavljanja na policijskim punktovima, izrešetano na kontrolnoj točki prometne policije u Sesvetama kod Zagreba. Policajci su kasnije tvrdili kako su dobili informaciju da prema njima ide skupina naoružanih terorista, takozvanih Martićevaca. Paradžik je na mjestu preminuo, vozač Branko Perković je teško ranjen, dok je Ivica Oršanić ostao neozlijeđen. Iako su 4 policajaca osuđena, kasnije su abolirani, što je dodatno pojačalo sumnje da je Paradžik bio žrtva političke likvidacije.